Ovi mališani imali su veliku želju – učiti i biti bolji. A učitelji i logopedi njihovi su heroji. Nastavnici su ovoj dječici s posebnim potrebama i teškoćama u učenju dali sve što su mogli, ali nedostajalo je još nešto. Aparati koji bi im olakšali težak proces vladavanja govora, čitanja i pisanja. Ovako je to izgledalo prošle godine u osnovnoj školi Braće Radić u Pakracu, kada su saznali da će njihove želje biti ispunjene. Ja već ovdje sam 10 godina i slali smo kontinuirano nekakve zamolbe, zahtjeve za donacije i nismo uspjeli do toga doći. Ali velika srca su to ipak omogućila. Prošlogodišnja kampanja udruge RTL pomaže djeci u suradnji s Megleom i svim građanima Hrvatske ostvarili su njihov san. Danas ovi mališani brže uče i razvijaju se uz pomoć 3 uređaja za učenje Braillovog pisma i logopedskog seta. I mi zapravo vježbamo uz pomoć digitalnog logopedskog aparata Behringer koji služi upravo i kod artikulacijskih poteškoća, ali i kod niza drugih govorno-jezičnih poteškoća. Katarina kuha kvalitetan ručak. Jel teško? Ne može biti. Ne može biti, kako to misliš? Pa mislim, pisanje ide, ali čitanje još više. Pa vidljivi su pomaci u brzini zapravo usvajanja prilikom ispravljanja određene poteškoće. A sreća ove djece i njihovih nastavnika samo je još jedan poticaj za sve ljude velika srca. 2010. godine mi smo partneri u akciji RTL pomaže djeci i već niz projekata smo podržali i naravno htjeli smo to vidjeti i u ovoj godini i podržati nove projekte. U stvari u ovoj godini smo podržali čak i 2. 2 projekta, ova iz Pakraca te izgradnja jahališta u Centru za aktivnost i terapiju uz pomoć životinja iz njivica za bolju budućnost naših najmlađih.